Na društvenim mrežama su se pojavile fotografije iz djetinjstva alžirske boksačice u čiji spol navodno nitko nije siguran. Prije početka boksačkog turnira na olimpijskim igrama u Parizu, kontroverze su izazvale dvije boksačice s povišenim testosteronom. 28-godišnja Lin Yuting s Tajvana i 25-godišnja Iman Khalif iz Alžira. Iako nisu transrodne osobe, njihova razina testosterona izazvala je rasprave. Alžirka Khalif pobijedila je Talijanku Angelu Carini nakon samo 46 sekundi borbe, kad je Angela odustala zbog nemogućnosti disanja nakon samo jednog udarca. "Ovo nije poraz za mene. Ponosna sam što sam nastupila na olimpijskim igrama", izjavila je Talijanka ističući izazove s kojima se suočila. Obje boksačice bile su ranije diskvalificirane sa svjetskog prvenstva 2023. zbog neispunjavanja uvjeta za natjecanje u ženskoj kategoriji, jer je Međunarodna boksačka asocijacija utvrdila da imaju XY kromosome, što znači da su muškarci. Međutim, Međunarodni olimpijski odbor je dopustio njihov nastup u Parizu prema manje strogim pravilima. Alžirski olimpijski odbor i sunarodnjaci stali su u obranu svoje boksačice s novinarom koju je nazvao alžirskom heroinom i objavio fotografije iz njenog djetinjstva na društvenim mrežama kako bi potvrdio njen identitet. No i dalje se svi pitaju tko ili što je u stvari ona.